Danteova božanstvena komedija jedan je od temelja zapadne književnosti. To djelo je katapultiralo talijansku književnost prema renesansi i pokrenulo trend pisanja na narodnom jeziku. U njemu su prezentirane slike onozemarskih kršćanskih dimenzija na tako vividan način da ih dan danas autori i umjetnici koriste u svojim djelima. Najpopularnija i ikonska među njima je slika pakla, kako Dante uđe u mjesto prokletih na Veliki petak. Nema boljeg vremena nego da danas pričamo o njegove avanturi. Tik prije zore, Dante se, lutajući šumom, nađe suočen s lepardom, lavom i vučicom. Od zvijeri ga spasi Vergilije te ga obavijesti da ga je mrtva ljubav prijavila na guba turističku turu po podzemlju, a da će mu on biti vodič. Započnu svoje razgledavanje nakon što prođu zlosutna vrata pakla. U predsoblju kraljevstva prokletih nalaze se sve duše previše grešne za čistilište, no previše kukavne za pakao, zajedno s anđelima koji su bili neutralni u sukobu između vraga i Boga. S obzirom da naši pjesnici imaju prepun raspored, brzo se ukrcaju na barku s pravim grešnicima, no Dante se osjeti preplavljen i onesvijesti. Kada dođe k sebi, već je u prvom krugu. Sada, iako je komedija remek djelo, nije bez svojih mana, netolerancije i predrasuda, u što ćete se tokom ovog videa, nažalost, uvjeriti. Počevši od prvog kruga, jer su tu smješteni svi nekršćani, odnosno većina antičke Grčke i Rima. Ovdje Dante ima šansu biti u društvu velikana, Homera, Ovida, Lukana i Horaca, te zajedno s Vergilijem njih šesto forme poet Boysen, no tura im završi kada Vergilije i Dante nastave dalje kao duet. U drugome krugu vjetrovito, valjda da se ohlade pohodni koji su ovdje kažnjeni. Od poznatih ličnosti tu imamo Kleopatru, Ahila, Helenu Trojansku i Parisa. Ovdje je i Minos, demon koji presuđuje duše i šalje ih u skladu s prijestupom u daljnje krugove. Opet priplavljen od sveg razgledavanja, Dante još jednom padne u nesvijest i probudi se u sljedećem krugu gdje su kažnjeni halapljivi. Ovdje Dante sretne poznanika iz svojeg života. Nadalje, ovo će biti uobičajena pojava, a svaki će poznanik reći komadić proročanstva koje se odnosi na Danteov stvarni život. Neću se puno zadržavati na tim epizodama jer je to više za kutak lektire, no moram reći da je smještanje političkih protivnika u vlastitu verziju pakla zasigurno najprofinjeniji, ali i najbrutalniji način da im kažeš što zapravo misliš o njima. Uglavnom, u trećem krugu je Kereb koji sve proždire, no Vergilije zna s psima, tako da se turistička tura nastavi dalje bez problema. Sljedeća je stanica u četvrtom krugu gdje pohladni i rastrošni imaju radne akcije, gurajući teško kamenje, a sve kontrolira demon Pluton. Naši junaci nastavljaju hrabro dalje, a Dante ima novu šansu voziti se u čamsu pri prijelazu rijeke Styx do šestog kruga. Ali Petra, čujem vas da kažete, sigurno misliš peti krug jer su upravo izašli iz četvrtog. Ne. Oni idu u šesti, a sama rijeka je peti. U njoj su kažnjeni, bijesni i ljeni. Prvi se tuku na površini rijeke, dok drugi leže na dnu u mulju. Dok putuju po rijeci, Dante opazi nešto neobično. S obale četvrtog kruga se upali prvo jedna, a onda druga bakljana, što se u šestom krugu, gradu Disu, upali treća. Kada se nađu pred vratima grada, otkriju da su to demoni komunicirali te da ih ne puštaju u grad. Vergilije im ljutito kaže da ih uzaludno zaustavljaju, no njegove riječi nitko ne shvaća ozbiljno. Dapače, iz grada izlete furije te je Vergilije prisiljen zaštititi svojeg živog prijatelja jer se leteće napasti hruštaju da će im poslati Meduzu iz grada. Ne otkrijemo je li to pusta prijetnja jer se iz raspusti predgrad anđeo koji rastjera furije i otvori vrata kako bi se nastavilo razgledavanje. Konačno u šestom krugu mogu vidjeti kako su kažnjeni heretici. Leže u grobovima i gore. Ovdje Dante sretne dva poznanika i otkrije da duše mogu vidjeti samo budućnost, ne sadašnjost. Dobre turističke ture imaju i pauze gdje vodič ispriča nešto detaljnije o mjestu koje se razgledava, što Vergilije napravi kada se u prijelazu u sedmi krug pjesnici kratko zaustave. Objasni Danteu da je pakao koncipiran kao koncentrična kružnica od 9 krugova, od kojih su zadnja 3 mjesta gdje se najgori kažnjavaju. U 7. su krugu to nasilnici, u 8. varalice, a u 9. izdajice. 7. i 8. krugovi su još dodatno podijeljeni. 7. u 3 pojasa, odnosno kola, a 8. na 10 rovova, odnosno jaruga. S objašnjenjem je završena i pauza, te naši junaci brzo dođu do prvog kola 7. kruga gdje nađemo prijateljski nastrojenog Minotaura i drage kentaure, čiji je zadatak strijelama gađati duše koje pokušavaju ispuzati iz užarene rijeke krvi. Jadni plivači su nasljednici nad drugima, uglavnom tirani. S obzirom da trebaju prijeći rijeku kako bi mogli nastaviti s razgledavanjem, zamole jednog od kentaura da pomogne Danteu i ubrzo se nađu u drugom pojasu, jezovitoj šumi gdje su kažnjene samoubojice.
Kako su kažnjene, pitate se? Krvožedne harpije ih ganjaju i trgaju na komadiće. Neki uspiju pobjeći, no od iznemoglosti posrnu i iz tijela im naraste stablo. Ta stabla čine šumu te plaćaju krvare ako ih se ozlijedi. Nakon šume se nalazi sljedeći pojas gdje su nasilnici protiv Boga i prirode, a podijeljeni su u 3 skupine. Bogohuljitelji leže, lihvari sjede, a jadni sodomiti trče bez prestanka. Zaboravila sam i glavnu stavku, sjede, leže, trče po užarenom pjesku dok ih tušira pakleni oganj. Kako Dante ne bi umro, Vergilije ga povede po rubu šume oko pojasa što mu omogući da vidi izvor 4 rijeka pakla, o čemu ćemo više drugom prilikom. Zahvaljujući Gerionu nađu se u prvoj jaruzi 8. kruga gdje su kažnjeni zavodnici i prostitutke tako da ih biću demoni. Tu imamo poznato lice u Jansonu, pronalazniku zlatnog runa. U drugoj jaruzi su laskavci i ulizice. Kazna im je kupka od ljudskog izmeta, a na tipičan profitnjen način Dante smješta u ovaj rov 2 poznanika. U sljedeći rov, rezerviran za simoniste, odnosno one koji kupuju crkvene dužnosti, smjesti 3 papa. Koncept kazne je jednostavan. Uronjeni su vertikalno u zemlju, stare duše tonu dublje u rupu, dok nove trpe da im taba ne pali oganj. U 4. jaruzi su kažnjeni vračevi i lažni proroci na ironičan način. Glava im je okrenuta naopako, tako da sada mogu vidjeti samo u prošlost. Dante nije oduševljen Božjom ironijom, dok je Vergilije iziritiran Talijanovim manjkom humora. U 5. jaruzi su podmitljivi i pohodni političari, potopljeni u vreloj smoli, a one koji se usude proviriti van, sadistički demoni dograbe i raskomadaju kukama. Riječ je o bandi od 12 demona, naziva zlopanđe, a kao patuljci kod Snjeguljice svaki ima zgodno ime koji opisuje neki njegov istaknuti atribut. Pjesnici se nađu u vreloj vodi sa zlopanđama koje ne zanima tko je Dante, samo ga žele malo poškakljati svojim instrumentima, no Vergilije ih uspije smiriti da ih puste da prođu. Nažalost, zlopanđe im odluče biti pratnje do kraja ovog rova, što postane opasno nakon što nehotice zbog Dantea 2 od njih zapnu u smoli. Potjeri, kako Dante ne bi stradao, Vergilije ga digne u ruke i, kanalizirajući fleša, projuri kroz 5. jarugu ponos sve do 6. Ovdje su kažnjeni licemjeri tako da su simbolično odjeveni u sjajnu šarenu odjeću koja je s unutarnje strane napravljena od teška olova. Pjesnici nakratko misle da im je tura pokvarena kada ispadne da ne mogu do 7. jaruge, no Vergilije nađe put koji mogu nastaviti dalje bez problema. Ubrzo su u 7. rovu u mjestu gdje se kažnjavaju lupeži i kraljevci tako da ih napadaju i vežu zmije, ujedaju, a oni se nasumice ili zapale pa ponovno formiraju ili sami pretvore u zmije. U 8. jaruzi su lažni savjetnici osuđeni da vječno gore i tu imamo 2 slavne ličnosti iz Trojanskog rata, Odiseja i Diomeda. U 9. rovu su kažnjeni sijači vjerskog i građanskog razdora tako da tu očekivano Dante nailazi na poznanike, a mi vidimo vjersku netoleranciju jer su tu i glavni igrači crkvena raskola te prorok Muhamed. Predivno Dante. 10. jaruga namijenjena krivotvoriteljima te je dodatno raspoređena na 2 rova. U prvom su alkemičari okovani i mučeni nepodnošljivim svrabom zbog kojeg si deru meso s tijela, a u drugom su trgovci ljudima prisiljeni manijakalno trčati i gristi jedni druge. Znam, zvuči dosta blago, ali opis je brutalan, de facto su postali kanibali. Gotovi sa 8. krugom, naši se pjesnici približe bunaru koji se nalazi u njegovom središtu. Iz daljine Dante se učini da je tu još jedan grad, ali pri boljem pogledu shvati da gleda u divove. U paklu ih je 4, jedini prijateljski i neokovani Antei podigne pjesnike i spusti ih u onaj najgori krug, rezerviran za izdajice. Ovaj komadić pakla je zamrznut, a sastoji se od zaleđenog jezera zbog kojeg je teže vidjeti kako je 9. krug također podijeljen na razine. U prvoj su, naravno, pape, u drugoj izdajice rodbine, u 3. izdajice političkih istomišljenika i prepuštam vas da sami pogodite je li se netko od Dantovih prijatelja ovdje našao. U 4. su izdajice gostiju, a u zadnjoj izdajice dobročinitelja, među njima i sam vrag koji je između ostalog bio zaslužan za led u ovom krugu. Pa, tura pakla je pri samom kraju. Najveća atrakcija je vrag koji sa svoje 3 glave grize one najgore izdajice u cijelom ljudskom rodu. Judu, Kasija te Bruta. Vergilije natjera Dante da mu se popne na leđa i na Firenčev užas skoči na Sotonu te se počne spuštati niz njegovo tijelo, a nakon nekog vremena ponovno penjati. Za čudo ne nađu se opet u 9. krugu, već na svježem zraku sa nebom i zvijezdama iznad glava. U komediji vrag je u sredini svijeta, tako da kada se krenu spuštat, idu prema središtu, a kada se penju izlaze na drugoj strani. Time je gotova tura pakla, a slijedi razgledavanje čistilišta, o čemu ćemo možda drugom prigodom, ako vas to bude zanimalo. Pa, ignorirajući srednjovjekovnu uskogrudnost, fenomenalni aspekti i slike koje Dante ubaci u svoje djelo zauvijek su promijenile i oblikovale predodžbe o paklu.
A onda još imamo i mnoge interpretacije važnosti brojeva, vremena, antičkih ličnosti i tako dalje. O svemu tome ćemo više nekom drugom prilikom u kutku lektire. U međuvremenu, ako vam se ovaj video sviđao, kliknite like, ostavite komentar i ako već niste, pretplatite se. Ja sam Petra od Dinamičnog dua i jedino što još imam za reći jest hvala vam na gledanju i vidimo se sljedeći put.